Lokalni FM Đakovo. Tema dana. Općina Antunovac pravo je čudo u hrvatskim okvirima. Spada u najbogatije općine Osječko-baranjske županije s visokim stupnjem razvijenosti. Višestruko je povećala proračun kroz fondove Europske unije. Kada su u pitanju takvi projekti, nema mjesta improvizaciji, rekao nam je načelnik općine Ivan Anušić. Projekat se mora napraviti apsolutno od početka do kraja onako kako se traži od nas. Znači on mora biti u potpunosti kvalitetan, mora biti opravdan i mora imati u sebi ono što oni traže. Sljedeći korak vam je da sve lokalne samouprave organiziraju agencije koje bi upravo radile, agencije na području njihove lokalne samouprave koje bi radile na izradi upravo tih projekata i tih aplikacija. Općina Antunovac od 1.1. je počela funkcionirati agencija za održivi razvoj, RODA se zove, i ona punom parom će raditi samo i isključivo samo na europskim fondovima. Koliko je Hrvatska pripremljena za EU fondove? Mi ako se ne okrenemo europskim fondovima, Hrvatska neće moći izaći iz gospodarske krize, to je prva stvar. Druga stvar, neozbiljno, nismo mi to neozbiljno shvatili, shvatili smo mi to ozbiljno, ali smo nepripremljeni. Znači, ponovno smo nepripremljeni, dočekali ulazak Hrvatske u Europsku uniju, dočekali te fondove i naravno to više nije niti tajna. To smo upozoravali već dugi niz, nije dugi niz godina, ali 10-15 mjeseci su upozorava kada je postalo jasno da Hrvatska neće moći participirati u europskim fondovima. Upozoravalo se da je Hrvatska nespremna, da se mora pripremiti, da se stručnjaci moraju pustiti, da se pusti politička podobnost, da stručnjaci moraju dati svoju zadnju riječ. Ne, upravo se radilo suprotno i sad imamo situaciju da smo jedina članica Europske unije koja je ikad bila u Europskoj uniji i koja je više dala novaca kao članica Europske unije u Europsku uniju nego što je povukla. No, povlačenje sredstava iz fondova Europske unije nije jedino čime se ova općina može pohvaliti. Povećanje broja djece u osnovnim školama te općine jedan je od pokazatelja pozitivnog kretanja stanovništva te razvoja i napretka cijele zajednice. Slijedom toga smo puno stvari napravili kako bi na neki način i uvjete tim obiteljima omogućili da imaju sve uvjete koji su potrebiti za jednu takvu obitelj. Tako da smo evo prošle godine, biti ove godine smo ishodili, završili smo već prošle godine izgradnju novog dječjeg vrtića, ove godine smo napravili tehnički pregled iste tog objekta i taj objekat je sada u upotrebi i trenutno sada imamo unutra upisano 70-ak djece, ali pripremamo i upravo sada vršimo jednu vrstu analize, to jest upita naših mještana da li je potrebno i jasličku skupinu otvoriti. To je novi objekat koji je koštao 2,5 milijuna kuna i koji smo, eto, možemo reći, pohvaliti se da smo ta sredstva dobili za EIB 2 programa, znači Europska investicijska banka, te je skoro u potpunosti financirana strane Europske unije, znači mi smo sudjelovali sa 20%, 80% je platila Europska unija. Gospodarska pak zona Antunovac već je dokazala da je malo čudo jer je sagrađena s idejom minimalnog ulaganja iz općinskog proračuna, kompletno je opremljena svom komunalnom infrastrukturom te je zbog te činjenice, ali i povoljnih uvjeta poslovanja i vlastitih lokacijskih pogodnosti, privukla brojne gospodarstvenike. Totalni FM Đakovo. Tema dana.